Pa Boran ti izgrada doć i men čisti torove od ovaca, ovčaru. Šta te je to navuklo kod mene? Kaže, samo plave oči. Uuu, odgovora mu radite. Jes, Boga me živa. Krenu smo u potragu za jezerom koji nas na fotografijama očara svojom ljepotom. Baš kod tog jezera reče nam da se nalazi naš sagovornik Muradif sa svojim stadom koji nas je čekao. 10 kilometara od Banovića, odmah iza Banovići sela, pronađo smo pravi raj na zemlji. Prve misli su mi bile kako je ovo lijepo, mašalah. Odmori smo oči na jezercetu, a zatim krenuh u susret domaćinu koji nas je već podugo čekao i čije stado je mirno paslo, a on imao najljepši pogled na svijetu na kojemu na trenutak pozavidjeh. Veselo nas dočeka svirajući na svojoj fruli Muradif, a ubrzo sazna smo da je u svojih 60 kusur godina prošao mnogo toga. Kaže, bio i kabadahija i hairlija, ali da nakon što se smirio i nabavio svoje stado, njegov život je krenuo i tekao ljepše i ugodnije. Bez dlake na jeziku i ne skrivajući ni najtamnije mrlje svoje prošlosti, ispričao nam je o svom životu i mladosti, govoreći da je srećom sve to davno iza njega. Danas on vodi miran život sa svojim stadom i voljenom suprugom, koja nam se reče odrekla gradskog života zbog njegovih očiju, plavih kao more ili kao nebo toga dana. Kako je domaćin? Može! Hajde, može! Može! Posrezali ste negdje prsa? Pravo staklo ovu da ljudi upali staklo pa posjeku se malo. E, baš mi je žao. I kako ste vi meni? Dobro, i kako ste vi nama? Čobanski. Kako je to čobanski? Pa eto lijep, vidi. Sve moja reda. Sve vaša reda? Sve moja reda. Ali da znate, ovdje vam je prelijepo. Ja vam zavidim. Ovo je prelijepo. Pogled je prelijep. Zovem se prvo Muradif Lapandić, zvani Hođa. Hođa? Hođa. Otkud Hođa? A eto, bavim se ovčarstvom 30 godina. Evo mi je zanimanje, u penziji sam, otišao 88. godine u penziju. I ovijem sam se posvetio, hvala Bogu, do sad je sve bilo dobro, kako će sad dalje biti. Hoće li biti šta prodaje, ali da Bog da. Što da Bog da? Pa ovo je nas je virus tu. Ovo je stvarno nemoguće. Inače, je li tako, najviše prodajete za 1. maj? I za 1. maj prodavao i za bajrame, kurbane. Uvijek sam imao, sad imamo ovdje oko 100 komada, nije se sve izjanile. Pa imao sam joj viši, samo već sam 66. godin ostario. Ne mogu ja više. Imam ova 2 cuke, to su moji polubraća. Ja što god im rekli, Miki, vrnite ovce. Dobro je, stop. Hajde vam, plidovce ove, okolo. Dobro je, hajde ovamo, miluje malo. Ajde mi je malo, brate. I kažem vam, kako će biti, nemam pojma, ali sumnjam da će biti dobro. Sumnjam. A živio sam dobro. Živio. Penzija je mala, 370 maraka. Bome stariji se odoje u lijekove, dačbine. Gdje ste zaradili penziju? Gdje ste radili? Pa slušajte nešto. Ja sam radio u željezničkom saobraćaju u Rudniku. Ali puno sam radio. Samo 17 mjeseci. I otišao u penziju. Kako to? Pa ja sam prije bio straj trepic. Puno sam trošio alkohola, tukuo se. Po zatvoru bio. U zatvoru sam živce svoje. U samici 6 mjeseci bio. Nisam vidio kad je dan i noć. Bježao sam iz zatvora. Svašta svuku sam stigao u Boga. S ovim sam se opredijelio. S ovim sam najmjerniji. Sa vašim ovcama, vašim stadom? Sa mojim stadom, blagom. Tako sam se i povuku, alkohol ostavio. Nekad popijem pivo, jedno, dvoje, to je sve. Potpuno drugačiji život. Drugačiji. Vjerovali ili ne, za mnom je 5. žena. 5. Tako sam bio hairli. Hairli? Šta bi žena na ovo sad rekla, Muradife? Ništa, znao to na ovo. Pa kako ćeš ti, rekao, žena je iz grada. Otišla prije 2 godine u penziju. Pa bolan ti iz grada doći i men čistit torove od ovaca, ovčaru. Šta te je to navuklo kod mene? Kaže, samo plave oči. Uuu, odgovora Muradife. Jes, Boga me živ. Mi smo se nasmijali s vama, a tek smo 2 minute pričamo. A baš ste nas nasmijali do suza. Pa šta ću ja, ja sam takav tip. Neka, tako i treba. Ja uživam u šali, u veselju. Ovda svako živ s autom prolazi. Muradife, ovdje zapalimo, daj nam malo koju provali. I tako. Znači, volite da se šalite i svi su vas potome, već vas prepoznaju. Sve, uživam u šali, a sve gledam kroz šalu da nekog ne uvrijedim. Da, naravno. Da nekog ne uvrijedim. Još imam one svoje u sebi, one prijašnje krvi, mladalačke. Jel' oni kad ste bili strah i trepeć? Da sam dobio u svoje vrijeme izgon 6 mjeseci Tuzlanskog kantona, tada je bilo sve. Da ne smijem 5 godina doći na Tuzlanskom kantonu. Znači, vidi kako je hairli čovjek u mladosti. Bome, ne znam šta bih rekla. Ali je to danas sasvim druga priča i to je najbitnije. Nema, sad je ovo sve. Sad omladina, prvo nema kud izaći. Nema, sve drugače. Bez paricaj, nema pora. Drugo, nema se više ko da radi. Ja sam od 17 godina otišao u svijet. Nikad nisam gledao od roditelja da mi ko šta dadne, dinar, para, sve ja zarađivaš, šta koga briga kuću, ja to rasformirati. Po noćnijem kluboma boravio, dođem, puni su džepovi para, ujutru samo i prebeni cigara, nema se šta zapaliti. Sve žene ostavile ko sebe. Hairli bome bio. Što je tu je? Rekli ste nam da mnogo volite vaše pse. Ovo je meni desna ruka. Desna ruka. Osakle će doćerat ovce predane, a dijetu kad bi rekao, iđi počeraj ovce, evo ti 20 maraka. Ne bi. Neće danas omladna ništa. Pune su kladionice, kile niko neće. Ja nemam pojma šta je. Njih fizički rad ne zanima? Ne, rada ne. rod ne. Ništa rod, ne, tu nema rod. Nema se ko noć i da imam svakakav posla da radi, nema ko će. Vi danas sve sami, je li tako? Čuvate ovce oko njih? Ma sve sam, sve. Žena mi nekad pomogne, je nekad kod kuće, ona po kući radi, vam pomože, kad treba im žito staviti, ona to sve pripremi. A jo, svaki dan sam s njima, svaki dan, padalo, ne padalo. Sad se ovce janje, neko, teško se janje, ja moram veterinar biti, ja. A ovo nek ne drži ko ne voli. I ko se ne razumiju. Nije samo drži ovcu i ohaj, čao, nema od tog ništa. Ona ni zna ko je umro, ko je polubolestan, ko je polumrtvac. Ona svojom putanjom kaže, ako ti trebam, ajde za mnom. Ako ne trebam, čao. Jel svaki dan Muradifa izađete negdje da ih čuvate ili onako bude dana kada ih pritvorite na hranu? Nemam ja, svaki dan, 30 godina, ovako sve. Nema me ko zamijenit. Kad sam puno imao, više imao ovaca, tražio sam momke da mi pomažu. Lijepu platu dao, moja hrana, cuke imaju, vraćaju, noći on sa mnom samo kušaj. Ovo je meni viče, pa zećaš meni to kad vidiš ti mene ruku. A stvarno je skup ginekolog. I šta ćeš? A rekli ste nam, kao otišli ste rano po bijelom svijetu, gdje ste bili? O 17 godina sam otišao, bivšu jugu, uzduži poprijeko prošao, po inostranstvu bio. Ali gdje god dođem, šta je ono, napravim belova i dobijem izgon. Pa kako tako? Pa šta je ono, takav rođen, živ ili čaknut, šta ne, nešta je jezik. Šta ću? Tako mi grah pao, zvijezda ili neko, eto. I to je tako, onda bome i tuku se puno. Sve na sud ja kriv. Nikad nisam bio svjedok. Sve kriv. Vas da krivac, nikad svjedok. Za drugog se pobjem, ovi drugi pobjegnu, ja ne znam pobjeć kad bi poginuo sad. Takav sam bio i takav i šta ću. Uglavnom kažu ono za drugove, jel daš? Za drugove. I et na kraju drugovi. A sad, niko meni u zatvor nije poslu cigaru jednu, a kamoli paklo. Ne. A za drugi. A ja, ovo, šuranje, noževi, bokseri, svašta nešto. Preživio, samo što me nije vodenica mjela, ali otprilike i ona će. Ma neće. Kako je vrijeme. Evo, sad je dobro, mašala opet sve i evo kažem, ovdje vam je baš lijepo i divno. Evo da se prisjetimo, rekli ste mi da ste se 5 puta ženili. Ja. S tobom vam je 5 supruga. 5. S koliko godina ste se prvi put oženili? Uj, pa... Davno bilo, jel? Nepunije 18 godina. Već kada ste krenuli po bijelom svijetu, jel? Ja, očerovi... Pobjeg ubijeli i svijet. Jao, Muradife, očerali niste dali da želi? Jesam, ovo... Na mene se očerao, sam morao pobjeg u Crnu Goru da sama odi. Ka? Pa možda vas voljela mama? Pa voljela, jao. O ja, nije mogla. Pa šta ću jao, mene zanemarilo, odo ja dalje, šta je ono, šetani. A posljednju suprugu kada ste oženili u vašu sadašnju ženu? E, prije 16 godina. To je malo. A četvrtom je umrla supruga, imala jaki moždani. S njom sam živio 19 godina i voljeli smo se i tad sam se i povukao i sve. Tako valao, čilo. E, onda sam ovu oženio, svako, preko Artaneta ne bi bolju našao. Ne bi, jel da? Ne bi, Boga živa iskuša. Ne mogu krivo govoriti, ima Bog, mora me Bog kazniti. I tako da sam se povukao, a bome, godine činio i svoje, 66. godine. Ali da ovako izgleda da imam blizu 80. Ne izgledate. Ne izgledate starije. Ne znam, mora biti tako. A možda i zbog kose i zbog tih plavih očiju. Crne oči rodila me na Ana, oči Ramazona. Plave oči bome, evo ja i dalje mislim kako je vama vaša supruga lijepo odgovorila kao oči. Zbog očiju i grad ostavljam i sve. Jes, Boga mi živa istina. Iz grada doć, pa Boran, kućaš ti men, ja ovčar čovjek, kaj plave oči samo. A šta fali, bolan Muradif je ovčar, vama je divno, krasno. Je li vas zna ovako nekad i supruga naći? Mislim, lijepo je onako... Nađe me, donese mi hranu, kahu u termoski, onda nekad ovako skuhamo, naložimo vatru, skuhamo ono pravu, pa nekad bome i poljubac kraj plaže, pa ne. Kad je lijepo, romantično, tako je, nego šta? Pa šta ću, što je tu je. A kako i otkud baš ovce, Muradife, da izaberete da se ovim bavite? Pa šta ću, ja sam, otvorao sam i pijacu, zelenu pijacu. Ovdje u Banovići? U Banovići, u gradu. U Banovićima? Ja. I tad se zaratio zatvor. I... Šta ja znam, onda stokom se bavio, preprodavao stoku. Od to živio, nijesu me smjeli na liniju. Ne smijemo mu kaj pušku dati. Moram od nečeg živjeti. Švercao stokom, deverao. Snalazio se. Taksirao. I to sam radio. Kada ste taksirali? Pa, oj... Davno, jeli? 96, 7, 8, tako ja, posle rata. Tada ste imali, znači, auto? Kombi. Taksirao. I to ne može, ganja policija, ganja inspekcija. S njima u sukob dođem. Oj, kada ja pogledam, ja samo moram belaj napraviti. Žena rekao da im ponovo šta, podojao sa svojim ovcama. Najmjerniji. S njima problema nema? I nema, ne. A ovako, i kažem vam, nema, ali otprilike da ćemo kleknuti svi. Eno, slušam farme, zatvoraju se i stoke, bilo koji. Ovo nas je upropastilo. Eto, ne znam ni još. Koliko još ovaca, Muradife, očekujete da će se ojanjiti? Pa treba vam jedno još 15 ojanjice. Bilo je skoro sve dvojke. Bilo je 3 se utrojičile. Mašala, i to se dešava. A inače, 2 puta sejanje u godini. Ovo je Sjenička pramenka. E sad sam ja htjela da kažem, kolegi, ovo nisu one ovce koje najčešće viđam. Kao da su imali drugačije. Sjenička pramenka. Ja sam to uzimao na Romaniji od čovjeka Srbina Jarona. A on je uzimao na Peštari u Sjenici. I ja sam to uzeo, neki je ženski, je muški, i tako da sam... A imao sam onu pramenku, Vlašičku, Travničku. Da. I tako vidio sam da su ove otpornije na sve. E, to sam htjela da pitam koja je razlika, da čove su otpornije. Otpornije. I eto i daju više jagnjadi, jel i to? Pa eto, 2 puta seljanje, a druga stvar, one travničke ovce, ljudi, ovi travničani iđu po zimi dol po Spreči, po Gradačcu, šta ja znam, i ako je veći minusi, one imaju veće runo i izdržljive su, a ove već kraće runo, ali ove su otpornije i onda veći procenat daju mesa. I tako, ja sam prizadovoljan, a sad šta će vam biti? A kada mu radite ovako, vi prodajete jagnjadi i ovce za 1. maj i tako. Koliko košta ono po kilogram žive vage? 6 maraka koštalo. 6 maraka kod vas. Ja, živa ovoga. I koliko onako očekujete? Hoćete li sad prodati neke jagnjadi? Pa već ja imam zagovoreno za 1. maj. Nešto, nije opet ko prije. Za kurbane prodavao sam bome i po 50, 60. I... U nas kod kuće tam svi imaju one ljulje, cuce. I oni se cucaju, kad ih omrzne ovako, onda legnu pa ko u bešići. Neće ovo niko da čuje, gospoda. A kad ja prodam, kaj kućaš ti s parama, rekao na rajfuše s banku. Hoćemo li se malo približi stadu? Ajmo. Da vas pitam, kada ste imali najveći broj ovaca? I koliko je bio broj? Koliko je bilo tada ovaca? Pa bilo je po 170-80 komada. Pa nekad bilo i po 200. I to prije unazad 2-3 godine. A jeste li tada mogli ih sami čuvati ili vam je trebao neko da pravi? Ništa, sam sam, sve sam. I vaši i ovi drugovi poljini. Moji polubraća. Dobro, vi ste rekli polubraća, a ne smijem da kažem. Samo vi reste. Ja dočekujem sva nevremena na sebe. Da. Sva nevremena. I okisneće i jeli. Ma sve živo, susnježica padao. Ja čuvam ovce neke 10 centi snije. One pasu, one eftačini, neće sijena. I sve ja dočekujem na sebe. Navikli ih na ispašu i tako da morate. I šta ću to. Jesam smanjio, jesam pokušao tražit sebe. Nekog čovjeka, ali ne imaš ti. Jesam, evo, kad sam taksirao, čovjek mi je čuvao ko bojagije, a tad ja po koridama išao u ražnjove peku, pečenja. Ja njeg nahranim, ja sam njeg ugojio, jedva on hoda. I on zaspi, nema veze gdje. Ja taksiram, mene ganjaju vam kazne plaćam, njem platu dajem. Kad on dođe, nema jednog, dvoga, troga, pa gdje sam ja bio? Šarom maše i repom. I nema to. 2014. kad su one poplave bile gore u Zenici, Zenica, Žepča i šta znam. Ja sam 3 ovce u kombi spremio i sirotinju od vuku i dao, poklonio, halal bilo. Narod na golom nebu, ljeva kiša, gledaju odnese imanja. Dječica na livadi. Ja sirotinju kome je najpotrebnije bilo, polčicu dao i šta ću. Svaka čast. Ne živio ja sam, ako ne bi kome pomogao. Eto, Muradif, mi se fino pa ga mi ispriča smo, jel da? Nasmijali se, ispričali, ko? Došte vi meni uvijek tako. Hvala vam, mogli bi mi navrati kad dolazimo ovdje u Banoviće, jel da? Morate vi mene usvaka, ja sam orali uvijek. Hairlija i horali. Eto, hvala vam. Da još malo posviram. Može, za kraj, jel tako? Ja, za kraj. Evo, dragi gledaoci, Tata Brada televizije samo za vas i zbog vas. Obraše se jabuke rumene, tebe nema odavno kod mene. Čik čik seko, hajdemo preko, s one strane u jabuke rane. Hvala vam i da ste zdravi i živi sa srećom. I vi nama, hvala i vama mnogo mu radite. Sa srećom živi bili i vidimo se ako bude. Ako bude. Uz Muradifa i priču o njegovom životu. Brzo zaboravi smo na vrijeme, pa se zadrža smo nešto duže od planiranog, ali ni na trenutak ne požali smo. Muradif Lapandić sa svojim stadom i svoja 2 vjerna i vesela pulina vrati se svome domu, a mi smo ostali još samo nekoliko trenutaka da napojimo oči ovom ljepotom. Zadovoljni na kraju, krenu smo nazad za naš grad, u duši i srcima noseći neki mir i za vas ovu priču.